Biljana ima dugu tradiciju u školstvu i prosvjeti, imala je glasovite srednje škole, sada ima i fakultete, ali ipak ostala je upamćena bivša učiteljska škola u ovom gradu koja je imala 19 generacija i osposobila, školovala za učitelje oko 3.500 đaka. To nije ostalo nezapamćeno, to se poštuje, pa tako i obilježavanje 50 godišnjice od mature đaka iz 1968. godine je svečano proslavljeno u Bijeljini. Tim povodom i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić primio je delegaciju ovih bivših đaka. Sigurno da učiteljska škola je ostavila dubok trag u prosvjeti našeg grada, pogotovo vaše generacije koje su, pored toga što su išli u učiteljsku školu, što su pravili paralelno, pored obrazovanja, pored sticanja znanja, da uče drugi. Oni su, i kako što ste sami rekli, bili graditelji gdje su sadili drveće, pomagali da se pravi dvorište škole i bili pravi graditelji. Zato želim da vam se zahvalim u ime gradske uprave i naša učiteljska škola je bila prepoznata u čitavoj Bosni i Hercegovini tadašnjoj. U svakom dijelu Bosni i Hercegovine je bilo naših učitelja. Mislim da je to bila jedna dobra škola koja je znala kako treba napraviti prave učitelje da prenesu dobre znanja. Na našu sreću tada u učiteljsku školu su išli najbolji đaci i sad je teško se upisati na učiteljski fakultet. Učiteljski fakultet nastavlja tradiciju učiteljstva u Bijeljini, a ta generacija iz 1968. godine upamćena je i kao graditeljska. Ako se zna da smo mi iz učiteljske škole Bijeljine važili kao jedni od najboljih učitelja na prostoru bivše Jugoslavije, jer kogod je završio školu, a htio da ide dalje u selo, mogao je da se zaposli. Ja samo uzmem svoj primjer, ja sam završila 28. juna, 1. novembra sam počela da radim. Ostavili smo jedan veliki trag gdje god smo radili, ne samo kao učitelji. Bili smo i učitelji u selu, bili smo i oni koji su obučavali, posebno ako smo u selima koja su bila nerazvijena, koji obučavali majke kako će i dijete da poviju i kako će da se očešljaju djevojčice, da se obuku. Bili smo oni koji smo učili kako da se nešto skuva, jer upravo u toj učiteljskoj školi smo mi to sve dobili. I to nije bilo samo ono čisto obrazovanje, uzmi knjigu i nauči, ne, nego su naši profesori koristili priliku da onda kad imaju vremena da nam objasne i one životne stvari koje će nam posebno trebati. Da se ne bi zaboravila ta učiteljska škola i sve ono što je ona iznjedrila i dala prosvjeti, vaspitanju i kulturi Bosne i Hercegovine, odlučeno je da se uradi i jedna monografija koja će da sačuva od zaborava sve ono što su učitelji iz Bijeljine postigli u životu i što su značajno dali ovom društvu.